Poštovani, nekoliko poruka ministarstvu i Vladi za izradu strategije borbe protiv siromaštva 2021.-2025. Ako mislite pisati eseje, domaće zadaće ili naručene stranice lijepih riječi s naznakama problema, nemojte ih ni sastavljati. Ako mislite izrađivati strategiju bez da kažete koliko u Hrvatskoj ima siromašnih koji si ne mogu pomoći i kojima nema tko pomoći i žive ispod granice ljudskog dostojanstva, nemojte trošiti papir. Ako ne mislite realno oslikati stanje, definirati misiju i ulogu socijalne države, postaviti dohvatljive ciljeve i utvrditi putove kako ih postići, onda strategiju nema ni smisla pisati. Ljudima je ionako već dosta planova i strategija. Puno strategija, kilava država. Ako mislite i dalje govoriti da će država skrbiti o siromašnima u skladu sa gospodarskim mogućnostima, nemojte ništa pisati. Molim vas, neukusno je. Neukusno je na dnevnoj bazi slušati i čitati istinite priče o visokim plaćama i bonusima za upravljanje tvrtkama koje su svojim radom, odricanjem i malim plaćama gradili ti danas najsiromašniji. I ne samo da je neukusno, nego je i kozmički kažnjivo i na takav način ovaj naš ispaćeni narod nikada se neće osloboditi uzrečice od dobroga sluge nikada dobrog gospodara. Ako želite nešto napraviti, molim vas, prestanite skrbiti. Zaštitite svoje građane od siromaštva. Napišite na 10 stranica koga, kada i kako zaštititi. Materijalizirajte pravo na život i to ne na bilo kakav život, nego život dostojan čovjeka, ne pasji život. I nemojte pisati da želite postići socijalnu koheziju hrvatskog društva u kojoj od feudalizma nije bilo većih razlika, socijalnih razlika. Umirovljenici su kao i sve ranjive skupine nejednaki i siromašniji ne mogu na bilo koji način samostalno osiguravati egzistenciju i ne treba ih posebno izdvajati nego uključiti sa za njima specifičnim rješenjima u strategiju. Činjenica je da su među siromašnima najnemoćniji i brojni umirovljenici, no nitko nije još uvijek rekao koliko ih stvarno živi ispod Eurostatove granice siromaštva, koliko ih živi samo od mirovine, koliko u bračnom kućanstvu, koliko ih dio mirovine prima iz inozemstva. Dok ne oslikamo obrasce stvaranja siromaštva i ne odredimo dimenzije, ništa nismo napravili. Samo slušamo i gledamo neko nabacivanje statistikom, a statistika je, oprostite, kao bikini. Otkriva interesantno, a skriva bitno. Za razliku od kreatora i sukreatora strategije, osobno sam u Sabor uputio prijedloge zakona koji su u funkciji smanjenja siromaštva svih građana, a posebno umirovljenika. Značajno povećanje cenzusa dopunskog zdravstvenog osiguranja. Korist imaju svi siromašni građani. Smanjenje RTV pristojbe, korist imaju svi siromašni građani, a i ne možete donositi osim specifične zakone za umirovljenike, osim za sve građane. Obiteljske mirovine na drugi način, na europski način, umirovljenice sadašnje i buduće koje unatoč zajedničkom stažu padaju u siromaštvo nakon smrti bračnog partnera jer imaju pravo na svoju ili 70% njegove mirovine. Predložio sam ukidanje penalizacije za najniže mirovine, imaju korist umirovljenici. Rad bez obustave najniže mirovine i drugih ograničenja imaju korist umirovljenici. Korist od prihvaćanja ovih zakonskih rješenja višestruko nadilaze troškove. A sve je rađeno po principu odnosno principima. Ne uzimaj najsiromašnijima, daj što je zarađeno i ne kažnjavaj što je najniže. Moj doprinos za zdravo društvo. Hvala lijepa.